svečano otvorena kuća kostrenskih pomoraca. Hrvatske ceste izdale apel na vozače da ovoga vikenda ne kreću na put bez zimske opreme. Pčelari upozoravaju, patvorina je sve više, med treba kupovati direktno od proizvođača. Bijeli otputovali u Osijek, sutra gostuju po prvi puta na novom stadionu. Novi kulturno-turistički proizvod Kuća kostrenskih pomoraca danas je svečano otvoren na Trgu Svete Barbare. Ovo je jedan izuzetno značajan naš projekt. Kuća kostrenskih pomoraca je projekt kojim odajemo počast bogatoj tradiciji pomoraca, pomorskih obitelji i svih Kostrenjana koji su vezani uz more. Upravo na toj tradiciji bazirana je revitalizacija materijalne i nematerijalne baštine. U Kostreni se zna da nema kuće koja nije okrenuta prema moru i to upravo potvrđuje činjenicu da smo mi oduvijek vezani uz more, da živimo za more i sa morem i od mora. Tako da nije bilo obitelji u Kostreni koja nije imala barem jednog pomorca, a neke su imali čitave generacije pomoraca koje su plovile naraštajima u Kostreni. Vođene ture traju po 20 minuta, a sam centar prostire se na 260 četvornih metara. Imamo tri kata, u stvari prizemlje koje predstavlja more, prvi kat koji predstavlja obitelj i brod i zadnji kat gdje su eksponati, gdje je predstavljena navigacija, a stubište je u stvari putovanje koje sve to povezuje. Putovanje je to puno emocija za same mještane koji su utkali dio sebe u interpretacijski centar. Imamo dosta eksponata prikupljenih od strane naših mještana i veliko im hvala na tome jer su dali dio svoje ostavštine obiteljsko srebro u stvari koje je sad izloženo u potkrovlju. Kuća kostrenskih pomoraca realizirana je u sklopu zajedničkog projekta urbane aglomeracije Rijeka Povežimo se baštino putem ITU mehanizama. Ovaj projekt konkretno je vrijedan 344.000 eura, bespovratnih 214. Međutim, osim novaca, njegova vrijednost je ona tradicijska jer ona je spoj tradicije i suvremenog života i svega onog što pomorstvo, more i pomorci znače u ovom kraju. Otvorenju je prisustvovao i ministar Oleg Butković naglasivši važnost njegovanja tradicije. Drago mi je, ovo je zaista uoči dana Svetog Nikole, dana pomoraca i brodaraca, jedan lijepi uvod. Ovaj projekt ima više, neću reći simboličan značaj, ali ima zapravo, pazite, mi smo mala zemlja, mi smo zemlja koja ima veliku tradiciju u mnogim stvarima i sve ono što je dobro, sve ono što nas je održalo, sve ono što nas, po čemu smo prepoznatljivi u svijetu, a kostrenski kapetani, pomorci, to je brend Hrvatske, onda naravno zaslužuje da ima ovakav jedan objekt. Vezano uz izgradnju terminala za prekrcaj amonijaka na Krku, Butković je razgovarao s ministrom Filipovićem, no nitko se nije službeno obratio nadležnom ministarstvu. I kada dođe, i ako dođe, treba jako dobro pogledati, treba vidjeti o čemu se zapravo tu radi, jer bilo kakav potez ili nešto što bi se napravilo u ovom kraju, ali bilo gdje u Hrvatskoj koji bi na neki način ugrozio ili zdravlje ljudi ili onemogućio daljnji razvoj, a ovdje se u Primorsko-goranskoj županiji događaju velike investicije, ne treba podržati. Kuća kostrenskih pomoraca otvorena je raspetljavanjem konopa, a ministar je bio posebno zadovoljan što je otvorenje u njegovu kraju u petak. Uvijek je lijepo kad se događaju ovakve stvari, poglavito petkom, jel? Danas je petak, ide vikend. Bravo! Prema prognozi DHMZ-a tijekom vikenda očekuju se susnježice i snijeg uz stvaranje snježnog pokrivača, osobito u Gorskoj Hrvatskoj, zbog čega su Hrvatske autoceste izdale posebno priopćenje. Sve zimske ekipe HAC-a su na terenu, prate se temperature i uvjeti na cesti kao i prognoza za mikrolokacije, te se prema potrebi tretiraju sve asfaltne površine kako ne bi došlo do zaleđivanja asfalta. Međutim, vaša sigurnost je i u vašim odlukama. U priopćenju je posebno istaknuta i poruka vozačima. Ne krećite na put bez adekvatne zimske opreme. Dok traju snježne padaline, brzinu vožnje potrebno je prilagoditi trenutnim uvjetima i ograničenjima na autocesti. Ne zaustavljajte vozilo na zaustavnoj traci i u tunelima zbog postavljanja lanaca, stanite na odmorištu. Oprez zbog moguće poledice na vijaduktima i izlasku iz tunela, ne pretječite ralicu, stoji u priopćenju. Yeah.
Na prvi pogled ovaj proizvod miriše na med, izgleda kao med, no s medom u stvari nema nikakve veze, osim što se prodaje pod tim nazivom. Riječ je o patvorini iz Kine koja preplavljuje naše tržište, pa je i borba protiv lažnog meda sve teža. Znači, kupovati med kod pčelara, to je jako bitno. Znači, ne uz cestu, pogotovo ne uz cestu, jer našli smo i prozvali smo medna cesta, gdje od 10 punktova na dva mjesta se moglo zvati med. A takvih je sve više, takvih je puno. Na to se na tisuće kilograma prodava uz cestu, ljudi misle da je to to. I upravo je to bila tema smotre pčelarstva Primorsko-goranske županije. Kod lažnog meda problem je što ga je sve teže otkriti. Jedan od znakova za uzbunu je preintenzivan miris. Inače vam med nema toliki miris na tu biljku od koje potječe. Ja ne znam, imamo tamo na stolu sad recimo kadulju. Kadulju ukušate, kadulja ima jedan blag, lijep miris. Međutim, čak i u nekim manjim trgovinicama nađe se od raznih proizvođača taj med od kadulje, deklarirano sve, međutim osjetim unutra eterično ulje. A s otkrivanjem patvorina imaju problema čak i u laboratorijima. Neke patvorine je vrlo jednostavno otkriti. Na primjer, ako u medu nema niti jednog pelodnog zrnca, to je sigurno riječ o patvorini. Znači, ali imate i sofisticiranije patvorine koje je već teže otkriti i za to su potrebni i kompleksne analize. Najsigurnije je tako kupovati med od proizvođača, a u Primorsko-goranskoj županiji ti proizvođači rade kvalitetan proizvod. Da mi imamo, znači, jedan izrazito topli jadranski južni dio, priobalje, imamo, znači, zaleđe i imamo Gorski kotar. Znači, tu su različiti klimati i ti klimati odražava, znači, su uvjetuju botaničku raznolikost, a botanička raznolikost uvjetuje onda i različite vrste meda. Mislim da smo mi jako što po tom pitanju da to naša medena scena odražava. Nažalost, zbog klimatskih promjena pčela je, a samim time i med, da sve manje. Znači, imamo negdje oko 200 i nešto pčelara sa nekih 15.000 pčelinjih zajednica na području Primorsko-goranske županije. I da ponovimo, to su ljudi, odnosno proizvođači od kojih med treba kupovati direktno, sve ostalo je rizik od kupovine lažnog meda. U sklopu RCK projekta ugostiteljska škola Opatija uvela je značajne promjene u izgled škole i kabinete za praktičnu nastavu. I zaista se imamo čime pohvaliti na kraju ovog hvale vrijednog projekta. Prošlo je 44 mjeseca, ovo je korjenita promjena za našu školu. Promijenilo se sve doslovno od temelja do krova, kako infrastrukturno, ali tako i u programskom smislu. U izgradnji je također i konferencijska dvorana koja će imati 111 sjedećih mjesta. Ovime je učenicima omogućena najmodernija oprema koju je moguće vidjeti u vrhunskim ugostiteljskim objektima, a sve u svrhu bolje edukacije i pripreme učenika za poslovni svijet u ugostiteljstvu i turizmu. Sve je namješteno najsuvremenijom opremom, svi kabineti od kuharstva, slastičarstva, informatičkog kabineta, od kabineta ugostiteljskog posluživanja. Sve učionice su uređene sa pametnim pločama, novim online kompjuterima za nastavnike, tako da mislim, utrošeno je izuzetno puno sredstava, na što smo mi jako ponosni jer smo stvarno veliku većinu sredstava uspjeli povući iz europskih fondova. Osim što se namještaj kabineta promijenio, škola je izumila i novi računalni program pod nazivom Lexi, koji je prilagođen djeci s posebnim potrebama. Tako je, unutar našeg projekta mislili smo na učenike koji imaju specifične teškoće u učenju. To se konkretno radi o učenicima sa disleksijom i teškoćama čitanja. Sam program Lexi osmislila je tvrtka Omolab, a mi smo dobili licencu za svakog našeg pojedinačnog učenika kako bi mogao sam program prilagoditi svojim potrebama. Iako projekt traje do kraja godine, već sada vidimo koliki pozitivan utisak ima na učenike ugostiteljske škole Opatija i koliko je on prije kraja pomogao u napretku edukacije budućih konobara, kuhara i drugih zanimanja u uslužnoj djelatnosti. A to je najmodernija oprema na koju će sad učenici imati priliku učiti i raditi, i kad dođu u hotele sa 5 zvjezdica neće im biti čudno, jao šta je ovo, kako naši učenici samo su privirili u kabinet pa su rekli, ajme ravnateljice, ovo je svemirski brod.
U muzeju grada Pazina otvorena je izložba Motovunski likovni susreti koji su organizirani kao međunarodni susreti vizualnih umjetnika, te su bili višegodišnja tematska manifestacija koja se između 1972. i 1984. godine održavala u Motovunu. U tom je razdoblju realizirano 11 likovnih susreta umjetnika različitih poetika, generacija i provenijencija. Svaki je predstavljen s jednom legendom i temom. Prva dva, 1972. i 1973. bili su klasični pejzaž i akt, a najznačajniji su oni od 1974. godine zbog uporabe novih tehnika i medija, fotografije i videa te novih umjetničkih praksi. Cilj i intencija ove izložbe kao i kataloga koji će uslijediti je zapravo bilo prikazati što su motovunski susreti bili, zašto su oni bili važni u vrijeme kad su se održavali i organizirali, zašto su važni danas u kontekstu shvaćanja, razumijevanja suvremene umjetnosti, internacionalizacije suvremene umjetnosti u vrijeme kad su se održavali, a danas zapravo pričaju priču o jednoj suradnji tri muzejske ustanove u suvremenom današnjem kontekstu. Na izložbi je izložena građa iz galerijske zbirke Muzeja grada Pazina, kao i plakati iz zbirke sekundarne dokumentacije muzeja. Tu su i fotografije, pozivnice i katalozi iz susreta, te dva video uratka Daniela Martinisa i Sanje Iveković. Izložba je primjerno otvorena 12. rujna u Muzeju suvremene umjetnosti u Rijeci, čija je ravnateljica Branka Benčić pojasnila odakle naslov izložbe. Mreža motovunskih susreta, to je naslov istoimenog projekta kojeg je financirala zaklada Kultura Nova i kojeg je također provela apoteka. I u okviru tog projekta, osim istraživanja, mi smo doista isproducirali jednu interaktivnu mrežu koja postoji na istoimenoj mrežnoj stranici, gdje se potezom miša mogu klikati godine, susreti i umjetnici i veze među njima, i tu mrežu je programirao Mihael Giba. Na susretima je sudjelovalo preko 120 umjetnika, uglavnom iz bivše Jugoslavije i Italije, te međunarodnih umjetnika, a su organizirali su ih Galerija del Cavallino iz Venecije i Etnografski muzej iz Pazina, te Galerija suvremene umjetnosti, danas Muzej suvremene umjetnosti iz Zagreba, koja se projektu priključuje 1976. godine. Iznimno mi je drago da upravo i zahvaljujući ovoj suradnji da ćemo na neki način i virtualno objediniti naše zbirke i na neki način formiti, odnosno pokušati rasplesti ovu priču koliko je to sada moguće. Evo. Izložbu je otvorila pazinska gradonačelnica Suzana Jašić. To je veliko, to je nešto što obavezuje i Muzej grada Pazina i sam grad Pazin. I evo, mi smo već počeli razgovarati o tome da u budućnosti pronađemo neki prostor koji bi permanentno izlagao jedan dio tih radova. Izložba je financirana sredstvima Ministarstva kulture i medija, Istarske županije, grada Pazina, Turističke zajednice Središnje Istre i Muzeja grada Pazina. Dvadeset četvrtog studenog u novom izložbenom prostoru posvećenom ribarskoj baštini predstavljena je autentična novigradska batana kao završetak projekta Otkri našu povijest, Scopri la nostra storia, oživljavanja autentične novigradske batane kao dio lokalne ribarske tradicije. Kao najveći eksponat kulturno-povijesne zavičajne ribarske zbirke u centralnom dijelu novog prostora smjestila se autentična novigradska batana sa polukružnom krmom i jedrom. Ova novigradska batana stvarala se 6 mjeseci u Piranu, a radove je vodio Slobodan Simić Sime iz zavoda Mediteranum Piran, ujedno i autor knjige o batanama Istre. Evo, batana koju smo napravili, jedan je od 11 tipova batana u Istri, to je batana sa polukružnom krmom koja je bila najteža za izradu i među većim batanama. Plovili su negdje do početka drugog svjetskog rata, a onda su zadnje otplovili u 60. godinama i baš te posljednje bili su
u okolini Novigrada. I sada kad je opština Novigrad dobila taj fantastičan europski projekt za revitalizaciju te baštine, izgradnje batane i ribarske istorije, su me pozvali kao istraživača i čovjeka koji gradim te batane, istražujem i crtam te nacrte, da li je možemo napraviti. I evo, u 5 mjeseci smo napravili prekrasnu batanu, original, tačno kako se i tradicionalno gradila. Tako da sad to je jedina autentična batana sa polukruženom krmom u Jadranu. Gradonačelnik Novigrada Anteo Milos istaknuo je važne detalje o projektu stvaranja prikladnog izložbenog prostora za kulturno-povijesnu zavičajnu ribarsku zbirku Novigrada, u kojoj se osim prikupljenih predmeta iz bogate ribarske povijesti, Novigrada smjestila i novigradska batana. Večeras je ovdje u Novigradu predstavljen završetak projekta izrade autentične novigradske batane, koja čini centralni dio budućeg muzeja mora, ribarstva, kojeg stvaramo ovdje u Novigradu uz pomoć europskih sredstava prije svega, ali i vlastitim ulaganjima. Batana je napravljena u Piranu i danas je sa nama bio veliki broj gostiju iz Pirana, došlo ih je preko 70, tako da je evo jedna atmosfera vrlo pozitivna, ne samo zbog batane, nego zbog evo jednog prijateljstva koje je nastalo između naših ljudi, naših ribara i ljudi iz Pirana. I to je ono što možda nadograđuje ovu cijelu priču, jer kao što smo čuli ovdje od svih koji su večeras uzeli mikrofon, ovo more nas povezuje, ovi ljudi su isti ljudi koji žive i s jedne i s druge strane, a batana je samo jedan dijelić naše povijesti koja nas spaja i koja će evo od sutra biti dostupna za publiku, za javnost i ovdje u centru grada. To je brod koji je napravljen da bude u muzeju, ali brod koji će jednom godišnje ići i u more, koji će naši ribari izvući iz muzeja i prikazati javnost, prikazati kako se brod nekada koristio na vesla ili uz pomoć vjetra. Tako da je ovo danas bio početak jedne priče oko zavičajne zbirke ribarstva, mora ovdje u Novigradu. Projekt oživljavanja autentične novigradske batane sufinanciran je sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za pomorstvo i ribarstvo u iznosu od preko 52.000 eura posredstvom lokalne akcijske grupe u ribarstvu Flag Pina Nobilis. Rijeka će u subotu istrčati po prvi puta na novo izgrađenom stadionu na Pampasu i to pred sigurno 500 svojih navijača. Mi smo Rijeka i mi uvijek jednostavno težimo ići na pobjedu i napravit ćemo sve da naša ofenzivna igra radi toga ne pati i pokušat ćemo zabiti gol više. Svjestan je trener Rijeke da neće biti to jednosmjerna ulica kao na Rujevici kada su bijeli dominirali. Svakako je to putokaz, s druge strane znači moramo biti realni. Mislim, ja ne vjerujem da Osijek može odigrati toliko slabo kako je odigrao tu recimo to prvo poluvrijeme. Znači da se ne lažemo baš previše, da ne mislimo, da mislim, mi smo odigrali na svome maksimumu, oni su jednostavno ušli, neću reći opuštenije, nego malo bolježljivije utakmicu i to je rezultiralo velikim brojem šansi koje smo mi stvorili. Nakon utakmice Rijeka ostaje u Slavoniji s obzirom da je utorak čeka obaveza u kupu protiv Cibalije u Vinkovcima. Dobro smo se pripremili ovaj tjedan, dobro trenirali. Mislim da je ovo zadnji tjedan gdje smo mogli napraviti dupli program, pošto sljedeći tjedan imamo utakmicu u Vinkovcima utorak, onaj zadnji tjedan mislim da nećemo ulaziti u neki rizik da treniramo 2 puta dnevno, tako da šta smo napravili, napravili smo za ovu sezonu i na temelju toga idemo i izvući ove 4 utakmice i polučiti što bolji rezultat. Na put kreću svi igrači osim Marka Pjace koji bi mogao biti spreman za posljednje kolo protiv Rudeša, a na put bi mogao i Goda koji ima 3 žuta kartona. Kod njega jedan dan je malo bolje, jedan dan malo lošije. To je u principu situacija ovisno kakve vježbe radi, odnosno kako mu, kad kiša pada vjerojatno mu je lošije. Ne znam, mislim, zezam se. Osijek ove sezone ima najučinkovitiji napad lige, ali i 4. najgoru obranu. Ekipe koje imaju napadača tipa Mjereza teže velikom broju centaršuta,
puno preskakanja, pošto je čovjek stvarno dominantan u zraku, ali mislim da naša uža obrana je spremna za sve to i da će odgovoriti svim zahtjevima koje on predstavlja pred nas. Ovaj tjedan puno se pričalo o statusu Lindona Selahija koji igra najbolji nogomet od kad je došao u Rijeku, a na tragu sportskog direktora koji nam je potvrdio da su blizu dogovora je i trener Sopić. To su vam normalni pregovori između igrača i kluba. Gledajte, svako pokušava to zgotoviti malo više na svoju stranu. Ja se iskreno nadam da ćemo se sa Selahijem dogovoriti i produžiti ugovor. Selahi će tako istrčati na Pampasu. Situacija mu je potpuno jasna i čista i nema tu puno, niti klub stavlja nikakav presing na dečka, niti i on je svjestan toga da ako neće potpisati ugovor, da situacija neće biti ista kao i sada. Utakmica Osijek-Rijeka počinje u subotu od 15 sati, a glavni sudac bit će Mateo Erceg iz Benkovca.